Šta je za vas igra? Igra na sreću. Pozivna onaj zgoditak. Može neko dobiti? 1.500.000. Vjerujete li u sretne brojeve? Vjerujem jer sam dobio jednom na lotu. Malo sam sujevjerna, imam svoje sretne brojeve. Uvijek ću zaokružiti 5 i 7. 2, 4, 6. Možda broj 3. Utorkom i subotom samo na programu Federalne televizije u 19 sati i 10 minuta. Sve što zamisliš, super loto.